pričamo o osobnom razvoju, zapravo se pitamo uspijevam li ja svladati neke prepreke, nešto novo što se pojavilo u mom životu, nešto što se promijenilo, nešto što više nije kako bi trebalo biti i koliko brzo se ja zapravo mogu adaptirati, prihvatiti i naći nove strategije, znači znanja, da, znanja moramo svi učiti, cijeli život to već znamo, međutim, često to nije dovoljno. Mi naučimo novo znanje, ali ga ne uspijevamo primijeniti. Ili pak odustanemo jer zaključimo da smo možda već dovoljno učili, da je sad vrijeme za neke druge. Drugim riječima pojavljuju se prepreke, otpori koji nemaju baš puno veze sa knjigom koju čitate ili edukacijom na koju biste trebali ići, nego imaju veze sa našim uvjerenjima, s našim navikama, sa našim vrijednostima i posebice meni drago nešto što mi u NLP-u zovemo sekundarna dobit.